linija odbrane četničkih formacija. Mina rušećeg, usmjeravajućeg dejstva koju se četnici postavili ovdje, upravo na ovom mjestu. Ovo ti je Fedaj, njegova ekipa oslobodila prije. Ima gore mrtvi četnica da je snim. Evo gore. Izboj, stanje, nema. Stedi, stedi, bateri, ima toga koliko hoće. Stane, ajmo da vidimo. Ajde. Merhaba ljudi. Merhaba, kako je? Jeste došao tamo. Ja sam gore sam na put. U jednu. Ko ti je ovdje još gore? Aj, a dole? Pa šta je ovo? Zavadu. Moje ovo ti je stao, rećemo da. Pa šta mi nije to ne gdje kod? Ma ja uzao i svijeda. Jel'o bo dorčak? Dorčak i utak i utak. I samo ako ne dođu ponovo opet. Ako dođu onda gotovo žaba snima. Ovo su oslobodili borci Rogatičkog bataljona, jel? Jeste, jeste. Poznatiji kao pedini ljudi, jel? Jeste, pedini. I kako je bilo dok se ovo oslobađalo? Bravo. Je li bilo teško? Ja, kako nije bilo teško. Ovdje je snajperista na najviše tuku. Odam, iz ove bajte. Koliko li je njih bilo ovdje, šta mislite? Ovdje je samo oficir. Oficir? Ovdje je oficir bio neki vojvoda četnički. Je li uhvaćen, ubijen, nije? Nije povukao se odavde kad smo mi krenuli ovdje s ove strane. A evo vidi se da je tu imao i šporet i komfor. Sve, ništa, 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 ovdje, ovdje, samo nismo našli rakije, majko. Pozdrav. No, ima, ima čašice dole ispod svega. Ovo su im viziri kud su smatrali, da? Puškarni. Puškarni. Evo jedne gore, iza. Puškarni. Evo još jedne gore, malo da ljudima vidiš ti, vidiš ti ovdje, ovdje kakav puškarni, isto. I ovo je jedna od bajti u kojoj su boravili četnici iznad sela Mihović, gdje su držali svoju liniju. Očito je da su se dobro pripremili predstojećoj zimi. Tu se vide velike količine drva koje su skladištene i sjepane, fino. A u svakoj od ovih bajti postojali su šporeti. Jebla te bluza, skon se odatle, vla bježi tamo, sad ću tu. Ima li šta dede unutra? Ima ništa, ima čipar. Ima i puško. Je
Fotografija Vojislava Šešelja, predsjednika Srpske radikalne stranke. Očito četnici ni u ovoj bajti nisu mogli bez njega. Ova samohodka je zarobljena u selu Obad, opština Foča, a kalibra je 70 mm i upravo na ovom mjestu gdje se sada nalazi je muslimansko groblje porodice Delahmet koja stanuje upravo ovdje ispod ovog groblja. Ovdje na licu mjesta se vidi više skrnavljenih nišana koji su oboreni. Što je još jedan od primjera da su četnici u ovom ratu se zaista vandalski ponašali. Smetalo im je i ovo groblje i ovi grobovi davno umrlih muslimana. Ovakvih nišana može se mnogo naći ovdje u ovom groblju. Kažem, upravo ovdje ispod groblja je selo Obade koje je popaljeno u cijelosti. Ovo su kutije od ispucanih mina ove samohotke koja je, kažem, postavljena ovdje upravo u groblju, a djelovala je u pravcu Osanice pokrivajući ovu putnu komunikaciju koja se dolje u magli nazire. Odavde se, znači, kontrolisao i taj Osanički most.